posebnom tutorialu sam objasnio kako se određuju reakcije oslonaca ovog luka na tri zglova i sada ćemo vidjeti kako se konstruišu MTN dijagrame kada su nam već poznate reakcije oslonaca. Dakle, prvo ćemo konstruisati dijagram momenata savijanja, pa onda jednostavno posmatram ovaj nosač i reakcije koje sam dobio. Sad, pošto je nosač opterećen samo koncentrisanim spoljašnjim opterećenjem, dovoljno je da izračunam momente savijanja u ključnim presjecima, a to su ovaj ovdje presjek gdje se lomi ovaj štap i ovaj ovdje presjek gdje se lomi ovaj štap. I kada su mi poznati moment savijanja u ta dva presjeka, pošto je u pitanju samo koncentrisano spoljašnje opterećenje, znam da će funkcija momenata savijanja na svim potezima nosača biti linearna funkcija, tako da kada odredim moment savijanja u ova dva presjeka, jednostavno ih spojim sa već poznatim vrijednostima, jer znam da će moment savijanja u osloncima, da ih sad označim A i B, kao i u ovom zglobu G, biti nula. Pa sad, znači, ako ovaj ovdje presjek označim sa K, ovaj recimo sa M, sada ćemo izračunati koliko je moment savijanja u presjeku M. Sad, lakše mi je računati sa donje strane tog presjeka, jer ovdje imam samo jednu silu koja mi izaziva moment savijanja u tom presjeku, ako posmatram taj presjek s donje strane, i to je upravo ova sila HB. Ranije sam izračunao da je ona 3,636 kN i vidim da ona teži da zategne desnu stranu, to je zateže desnu stranu nosača, tako da ću ovu vrijednost na dijagramu momenta savijanja nanijeti sa spoljašnje strane koja mi je zategnuta. I ta vrijednost će biti 3,636 puta krak sile je 4. I to je jednako 14,544 kN. I isto tako, pošto nemam nikakvog koncentrisanog momenta koji djeluje u ovom čvoru, a koji bi izazvao skok na dijagram momenta savijanja, odmah znam da će mi ista vrijednost momenta savijanja biti i sa lijeve strane ovog čvora. Pa znači, mogu odmah nanijeti te dve vrijednosti. Ovako. I te dve vrijednosti su, dakle, 14,544 kN. I kao što sam rekao ranije, promjena na dijagramu momenata savijanja je, znači, u pitanju je linearna funkcija, pa je promjena konstantna i onda jednostavno ravnim linijama spojim ove dve vrijednosti sa preostale dve tačke u kojima znam koliki je moment savijanja. To su ovaj ovdje oslonac B i sklop G. Sada mi interesuje koliki je moment savijanja u presjeku K. I za presjek K mi je najlakše da posmatram donju stranu, znači ili lijevu stranu ovog čvora. I ako vidim, znači sada će mi obe ove reakcije oslonca A praviti moment savijanja u presjeku K, s tim da dobio sam da je sila HA, evo nanijeću je ovdje na brzinu, znači HA sam dobio da je 3,636 kao i HB, a VA djeluje nagore i ima intenzitet 2,727. I kao što vidim, sila od 3,636 kN je veća od ove vertikalne komponente i plus što djeluje na većem kraku, znači krak te sile u odnosu na presjek K je 3 metra, a od sile od vertikalne komponente je krak sile 2 metra, tako da će mi definitivno moment savijanja biti veći od ove ovdje horizontalne komponente, što znači da će mi biti zategnuta ova spoljašnja strana nosača, tako da ću taj moment, tu vrijednost na dijagram momenta savijanja ucrtati sa spoljašnje strane nosača. Da dobijem da je to
3,636 puta 3 minus 2,727 puta 2. I to je jednako 5,454 kilonewtona. Kilonewton metara. I to crtam sa spoljašnje strane. Tu vrijednost nanosim upravno na os nosača sa obe strane čvora. I onda jednostavno te vrijednosti spajam pravim linijama sa već poznatim vrijednostima u oslonca A iz glob G, a tu znam da su mi moment savijanja nula, pa će to onda ovako izgledati. Znači, ove dve vrijednosti su 5,454 kN i to je dijagram momenta savijanja za ovaj nosač. Sad kada nam je poznat dijagram momenta savijanja, iz njega vrlo jednostavno možemo dobiti dijagram momenta transverzalnih sila. Pa ako posmatram ovaj ovdje dio nosača, kao što sam rekao ranije u prethodnim tutorijalama, dijagram transverzalnih sila, to jest funkcija dijagram transverzalnih sila, jeste ništa drugo nego prvi izvod funkcije dijagrama momenta savijanja. Pa pošto je funkcija dijagrama momenta savijanja na ovom nosaču, na svim potezima linearna, prvi izvod će biti konstanta. I to bit će jednak upravo nagibu, to je tangens ovog ovdje ugla, koji dijagram momenta savijanja zaklapa sa osom nosača. Pa sad recimo za ovaj ovdje potez konkretno, prvi izvod ove funkcije će biti, znači tangens ovog ovdje ugla, a to je odnos naspravne i nalegle katete. Ova ovdje vrijednost je 14,544, a ova ovdje vrijednost je, to jest ova ovdje dužina je 4 metra, pa transverzalnu silu na ovom dijelu dobijam kada 14,544 podijelim sa 4 i dobijam da je to upravo 3,636. Predznak će biti pozitivan, jer po konvenciji usvajamo da je transverzalna sila pozitivna ako os nosača moramo zarotirati u smjeru kazaljke na satu da bi se poklopila sa dijagramom momenta savijanja. Pa sad, pošto je, da, pa onda to će ovako izgledati. Taj dijagram je, znači, konstantan čitavom dužinom ovog štapa i njegova vrijednost je 3,636. I ta vrijednost upravo odgovara horizontalnoj reakciji HB, jer upravo ta horizontalna komponenta izaziva transverzalnu silu na ovom ovdje potezu nosača. Sad ako posmatram ovaj ovdje potez nosača, transverzalna sila će biti jednaka 14,544 podijeljeno sa ovom ovdje dužinom, to je 2 metra, i dobijam da je ta vrijednost 7,273. To je upravo jednako vertikalnoj reakciji oslonca B, jer upravo ta vertikalna reakcija na ovom ovdje potezu nosača izaziva transverzalnu silu. Znači, transverzalna sila na ovom potezu nosača je upravo jednaka ovoj vertikalnoj reakciji i njen predznak će biti negativan, jer kao što vidimo moram zarotirati os nosača u smjer suprotno od kazaljke na satu, pa onda ovdje ovaj dijagram crtam sa donje strane, minus, i ova ovdje vrijednost je 7,273. Sad na ovom ovdje potezu će transverzalna sila biti pozitivna, jer rotiramo nosač u smjeru kazaljke na sat da bi se poklopio sa dijagramom momenta savijanja, a vrijednost će biti 5,454 podijeljeno sa 2 i to je upravo 2,727, što odgovara vertikalnoj reakciji oslonca A. Jer kada se ove dve sile, to jest kada se rezultanta oslonca A, RA, prenese kroz ovaj ovdje dio nosača, upravo njena horizontalna i vertikalna komponenta će izazivati normalnu i transverzalnu silu na ovom ovdje potezu nosača. Tako da će transverzalna sila na ovom ovdje potezu odgovarati upravo toj vertikalnoj reakciji oslonca A. I
njen predznak će biti pozitivan, pa crtam sa gornje strane. Znači ovdje je plus. I ovdje vrijednost je 2,727. I, znači, isto tako možemo primijetiti da su upravo ova ovdje razlika. Znači, razlika, to je skok na dijagramu transverzalne sile u ovom ovdje zglobu, je upravo posljedica koncentrisane sile od 10 kN koja djeluje u zglobu G. I ostalo je još da odredim transverzalnu silu za ovaj ovdje dio nosača. Znači, biti jednaka, znači prvo moram odrediti dužinu ovog ovdje štapa, pa posmatram ovaj ovdje trougao pravougli, jer su mi njegove sve, znači poznate su mi njegove obe katete, pa mogu vrlo jednostavno da izračunam hipotenuzu. Znači hipotenuza će biti korijen iz 2 na kvadrat plus 3 na kvadrat, 3 na kvadrat je 9 plus 4 je 13, znači hipotenuza je korijen iz 13, tako da transverzalnu silu dobijem kada 5,454 podijelim sa korijen iz 13. I to je 1,513. I vrijednost transverzalne sile će biti na ovom ovdje potezu negativna, jer nosač moramo zorotirati u smjeru suprotnom kazike na satu. Pa crtam to onda sa unutrašnje strane. Ovako. Znači, minus. I ta vrijednost je, kao što rekoh, 1,513. I to je dijagram transverzalne sile. I na kraju, dijagram normalne sila mogu dobiti najjednostavnije direktno iz dijagrama transverzalne sila, tako što ću posmatrati pojedine čvorove sistema, to jest ovog nosača, i ispisivati uslove da je u tim čvorovima suma svih horizontalnih i vertikalnih sila jednaka nuli. Pa sad da konkretno vidimo na što mislim. Dobro, za početak odmah znam da će mi normalna sila na ovom ovdje potezu nosača biti jednaka upravo ovoj ovdje vertikalnoj reakciji oslonca B, VB, a VB sam dobio da je 7,273 kN. Pa odmah mogu napisati i ta reakcija djeluje nagore, pa ću ovdje ustati odmah, da ne moram non stop scrollovat. Znači, ta reakcija djeluje nagore, 7,273. I kao što vidimo, ona pritišće ovaj ovdje dio nosača, tako da u njemu izaziva negativnu normalnu silu, to je silu pritiska. I sad, pošto je ta sila konstantna na čitavom potezu nosača, nemam nikakvih drugih vertikalnih sila koje bi izazvale promjenu normalne sile na ovom potezu. Ne moram čak ni crtati ovaj dijagram kao što sam crtao za transverzalne sile, nego je dovoljno da samo označim kolika je vrijednost normalne sile na tom potezu nosača. I to je minus 7,273. Znači, isto sam tako mogao odraditi i dijagram za transverzalne sile, jer su na svim potezima nosača vrijednosti transverzalne sile bile konstantne. Tako da sam mogao jednostavno ispisati brojeve sa odgovarajućim predznakom. Ali dobro, sada vidimo, znači, kada hoću da odredim normalnu silu na ovom ovdje dijelu nosača, izdvajam jednostavno ovaj ovdje čvor i nanosim sile koje već znam. Tako znam da ovdje sa donje strane, znači znam normalnu silu u ovom štapu i znam isto tako i transverzalnu silu. Normalna sila pritišće taj štap, tako da će ovaj ovdje presjek pritiskati i ona iznosi 7,273 kN, dok transverzalna sila na ovom potezu iznosi 3,66 i ona je pozitivna, što znači da teži da obrne ovaj presjek u smjeru kazalke nosača, što znači da će ona ovdje djelovati ulijevo, pa onda mogu i ovako i prilagoditi boju.
njen intenzitet je 3,636. Isto tako, u ovom ovdje presjeku mi je poznata već transverzalna sila. I ona je negativna, iznosi 7,273, što znači da djeluje nadole, to jest teži da obrne presjek u smjeru suprotnom od kazaljke na satu. To je znači 7,273 i ostala mi je još nepoznata normalna sila. Pretpostavit ću da je sila pritiska, nju ću označiti sa S. I sad jednostavno iz uslova da je suma svih horizontalnih sila u ovom čvoru jednaka nuli. Naravno u ovim ovdje presjecima, samo da napomenem, djeluju i momenti, ali nam oni sad nisu interesantni. Nego nas jednostavno interesuje za ovaj ovdje čvor. Kao da smo znači isjekli ovaj čvor iz ovog nosača i nanijeli ove sile koje djeluju u njegovim presjecima, znači sa lijeve i sa donje strane čvora. Sad, znači svi uslovi ravnoteže moraju biti ispunjeni. Pošto nas momenti sad trenutno ne interesuju, samo sam nanio normalne i transverzalne sile. Sad, iz uslova da je suma svih horizontalnih sila jednaka nuli, dobijam da S mora biti jednako 3,636 kilonjutna. I to je, dakle, sila pritiska, jer sam pretpostavio da ova ovdje sila pritišće presjek i dobio sam pozitivnu vrijednost. Pa onda ovdje nanosim, dakle, po konvenciji je sila pritiska negativna, pa nanosim ovu vrijednost sa minusom ispred, to je znači minus 3,636. Sad, pošto na ovom ovdje potezu nisam imao nikakvih drugih horizontalnih sila koje djeluju na nosač, spoljašnjih koje bi izazvale promjenu normalne sile na ovom potezu nosača, jednostavno ovu ovdje normalnu silu prenosim i na ovaj ovdje potez nosača. Znači, minus 3,636. Nema promjene. I ostalo mi je još da odredim normalnu silu na ovom ovdje dijelu nosača. To mogu, ili posmatrajući koje sile djeluju u ovom ovdje presjeku, ili izdvajanjem ovog čvora i ispisivanjem odgovarajućih uslova. Pa ću sada, čisto radi uopštenosti, izdvojiti ovaj ovdje čvor i za njega onda ispisati odgovarajuće uslove ravnoteže. Pa to onda izgleda otprilike ovako. Znači, ako je to taj čvor, sad ovdje već znam da djeluje normalna sila pritiska, pa nanosim ovako, znači da pritišće taj presjek, 3,636, djeluje pozitivna transverzalna sila, znači da je nanosim tako da rotira presjek u smjeru kazaljke na satu, njen intenzitet je 2,727. Ovdje u ovom ovdje presjeku, znači lijevo od ovog čvora, djeluje negativna transverzalna sila. Znači ona teži da obrne presjek u smjeru suprotnom od kazaljke na satu, pa je nanosim ovako. Njen intenzitet je 1,513. I još mi je nepoznata normalna sila. Pretpostavit ću opet silu pritiska i označiti sa S2. I sad ovdje mogu ovu silu S2 odrediti da li iz uslova da je suma svih horizontalnih ili suma svih vertikalnih sila jednaka nuli. Naravno, treba će mi još sinus i kosinus ovog ovdje ugla. Znači, ako taj ugao označim sa beta, to je u stvari ovaj ovdje ugao. I njegov sinus i kosinus određujem iz ovog ovdje pravouglog trougla, jer su mi njegove katete poznate, pa i hipotenuza. I dobijam, sam ću malo urednije napisati ovo beta. Znači, ne, htio sam punu liniju. Ovo je ugao beta i kosinus beta je jednak odnosu nalegle katete i hipotenuze. Nalegla kateta je 2 metra, a hipotenuza smo dobili da je korijen iz 13. I sinus beta će biti jednak odnosu naspravne katete i hipotenuze, a to je, dakle, 3 kroz 13.
korijen iz 13. Sad vraćam se na ovaj čvor i ispisujem uslov da je recimo suma svih horizontalnih sila jednaka nuli. Odatle dobijam da je S2 puta kosinus beta plus ova ovdje transverzalna sila, njena projekcija na horizontalan pravac će biti 1,513 puta sinus beta. I imam još ovu ovdje silu koja djeluje u suprotnom smjeru, znači od pozitivno, znači pretpostavio sam da je pozitivan smjer udesno, dakle pišem minus 3,636 i to sve mora biti jednako nuli. I odatle dobijam da je S2 jednako minus 3,636 plus 1,5, sam malo urednije da napišem, 513 puta sinus beta smo rekli da je 3 kroz korijen iz 13. I to sve dijelim sa kosinus beta, a to je 2 kroz korijen iz 13. I to sve jednako minus, to jest bit će sad pozitivno jer sam ispravno pretpostavio smjer djelovanja i to je dakle 4,287 kilonewtona. Samo sam ovdje pogrešno nanio, znači kad 3,636 pređe na drugu stranu mijenja se znak, pa je tu plus, a ovdje ide ispred 1,513 ide minus. E sad je dobro. I onda ovdje dobijem pozitivnu vrijednost. Pošto sam pretpostavio normalnu silu pritiska, znači da je u stvari, da na dijagramu pišem minus ispred, i to je minus 4,287. Sve je malo nezgodno pisati u kosu. I to je bio dijagram normalne sila. Nadam se da nije bilo teško.